Sve počelo danas u podne. Prosvjednici su tražili ostavke kantonalnih i gradskih dužnosnika kao i bolju sigurnost građana. Prosvjedi su ubrzo postali nasilni. Pazi, ovo je nešto kao talačka kriza, nije laž, još jedna televizijska repriza, uzbuna nema niza, jer tamo smo još iza, dobro došli u državu, gdje ti za sve treba viza, u kući smo, uključi se, ako ste s nama uđi, ovo dobro zvuči, jer znaš da tekst nije tuđi, otvori kapke očne kao ulice noćne, pitaš koliko ima sati, vrijeme je da se počne, zato nisi nama brat, ako nemaš poštovanje, mi smo došli oživit jebeno čitavo izdanje, ispričat priču, za grad, podrume i ceste, DJ stavi stop na ploč. Pravi ljudi, gdje ste, oni što nas pljuju, nek se jebu, dobro čuju, poješće sranje što žele, da nas resetuju, generacija smo ta, prave muzike za uši, mikrofon i ritam, rime nosimo u duši, trebamo pare u nabavku na crni market, ilegalno ne radim, nek provjere mi parket, kao opasni po društvo, zašto me ne bi slušao, jer hip hop nešto znači, tamo gdje sam ušao, pakirano na kasetu, originalnu etiketu, jedno ili drugo sve jedno, uvijek kad smo u paketu, neka ne bude im krivo, každeremo sve živo. Dobio sam šta sam trebao, nikog nisam ucjenjivo. Okupilo se oko 3000 prosvjednika, od kojih su većina bili srednjoškolci. Upravo su oni mirni prosvjed pretvorili u nasilni. Dobrodošli u program, svima dobro poznat. U slogan, ako nisi do sad, onda prepoznaj. Rigorozna ova naša država, upoznaj. Pa je nama repat o tome, stvar prosta. Svate nas krivo, pa smo glavni krivci. Još se kasnije pitaju što su nam slabi živci. Ne kontaju umjetnost sličnu onoj koju vide na slici. Značenje naću, uglavnom kreativci, ulični pjesnici, dalje od ostalih. Uvijek visoko, iznad repera za ostalih. Ne shvataju suštinu, ne vide istinu, pogotovo oni koji zasjedaju skupštinu. Muzičku industriju u biti nemamo, pa nisu informisani onome što spremamo. Hip hop se vraća tamo gdje mu je mjesto. Nećemo start dok šut ne bude nesto. Uzimamo sve ili ništa, pa čak i resto. Dove i Rio MC odabiru kao pesto. Svjesno znam na koga da ciljam, ne biram načine kako doći do cilja. Preferiram stil slobodne prirode, ne kontroliš nas ko vanredne priloge. Neka hvala, zadržat ćemo svoje uloge. Izvještavat sa ulice uz bitove sirove.